Ali toliko sam ljubavi i vremena utrošila da nađem pravu haljinu za Violetu koja je sad krpa. Bila je nezgoda, tata. I torta je isto? Samo zato da otkažemo zabavu? Ne, Herman, nije kriva Violeta. Ja sam uništila haljinu. Ne, Anđi, ja sam kriva za sve. Violeta, ja sam kriva za to. Da, ti si kriva. Znala sam da nemaš veze s tim, slatkice. Daj joj otkaz. Što čekaš? Ne otpuštam nikoga. Očito je bila nezgoda. Ali dajte mi minutu sa mojom kćeri. Naravno. Novi govor, zar ne? Svađaš se sa Jade i sa mnom i sa cijelim svijetom. Hoću da mi kažeš u čemu je problem. Zašto to pitaš ako te ne zanima? U krivu si, zanima me. U čemu je problem? Samo mi jako fali mama. Skoro se ničega ne sjećam. Ne želim je zaboraviti. Dala bi sve da ona može doći na zabavu. Znam da nije moguće. Zato uopće ne želim zabavu. Oprosti. Otkazujemo zabavu, okej? Želiš li čuti nešto o svojoj majci? Ona je voljela, stvarno jako voljela ići na zabave. I zapravo smo se i upoznali na rođendanskoj zabavi kada je navršila 17. Ozbiljno? Kada sam je prvi puta vidio, cijeli svijet kao da je stao. Ja sam hodao prema njoj gledajući u njene oči kao da letim zrakom. I nakon toga se više nismo razdvajali. Tata, ti nikada nisi tako govorio o mami. Ovo je najbolji dar koji si mi mogao dati, tata. Idem reći Jade da otkaže zabavu. Bolje se požuri, jer ćeš inače zakasniti. Zakasniti na što? Na zabavu, što drugo? I plesat ćemo, zar ne? Ma, plesat ćemo zauvijek. Volim te.